kako mi kaže kolega Dražina, sve je već zakupljeno, i jedinice, i jahte, i stvarno će ovo biti bum nordičnog turizma. Zaista policiji otežalo i postaje se učinkoviti i bolji. Možete reći olakšalo. Olakšalo policijima, da. Imate novi ekran. Ekran je stari. A stari? Jedino je. Stari. I to već ste vidjeli. Ovaj mi dobro izgleda. Bio je. Znači, od sustava sve što postoje Hrvatskoj imamo, u tijeku je, samo moramo samo tehnički to uvezati, dobiti live streaming, dakle sliku direktno sa drona koji je nabavio Ministarstvo poljoprivrede. Što se tiče prekršaja, prekršaji su bili negdje na razini prethodne godine, nešto ih je malo manje bilo, od čega policijske uprave na moru su imale čak nešto više. Što se tiče prekršaja iz ostalih zakona, isto je tako to negdje podjednako, što nam zapravo govori da i u pandemijskim uvjetima broj prekršaja se nije bitno smanjio. Hrvatska vlada, Ministarstvo unutarnjih poslova u suradnji sa ostalim ministarstvima, prije svega Ministarstvom mora, prometa, infrastrukture, ali Ministarstvom turizma, čini sve i već su obavljene sve pripremne radnje kako bi ova turistička sezona koja je na neki način već počela u Hrvatskoj protekla sigurno za sve naše ljude i za sve naše goste.